Dobro jutro. Ma, komarci su ovdje u Slavoniji neizbježna tema, to je tako. A mi se nalazimo u Županji na mjestu s kojega svakoga jutra na posao kreće 30-ak mještana Gunje. Većina ih je već otišla kako bi radili dok je još hladnije. S nama su ostali oni koji će nam ispričati što se sve zapravo u poplavljenoj Gunji događa. Naime, ljudi su angažirani u sklopu javnih radova. Tako je gospodin Josip, dobro vam jutro, nakon 14 godina ponovno dobio posao. Da, nakon dugih 14 godina, ali evo, sretan sam zbog toga. I kažete, radite posao koji bi radili besplatno. Da, mislim da većina nas bi radili rad besplatno, jer pomažemo jednim drugima i ovako bi pomagali bez tih novaca. Ali i taj novac dobro dođe za kasnije za obnovu. Do svoje kuće još niste uspjeli doći, čeka se procjena. Da, čeka se procjena, ona bi trebala biti danas i kod nas u ulici, pa se nadam onda u skorom roku i do naše kuće doći. Želim da se to dogodi što prije, a gospodin Zvonko zapravo svaki dan radi kao i svi drugi u teškim uvjetima. Već spomenuti komarci, vrućina, vlaga. Da, pa što se tiče teškog posla, to vam je izbacivanje namještaja, stvari. Što je najteže? Pa eto, kao što sam rekao, stvari su mokre, šporete, ljudi imaju dosta stvari u kućama, da vam pravo kažem. I to do sada niste radili, kako bez iskustva? Pa, dobro, gurac. A danas će u vašu ulicu ući procjenitelji? Da, kao što je rekao komšija, doće danas i nadamo se da ćemo mi u našu ulicu početi raspršivati. Koliko vas je u Gunji angažirano na javnim radovima? Mislim trenutno oko 130. A nadamo se da će doći, sad skupamo da će biti na 300. A o tome koliko će ljudi biti angažirano na javnim radovima, više će se znati danas. Naime, Županjsku Posavinu posjetit će ministar rada i socijalne skrbi Mirando Mrsić, a mi ćemo u drugom javljanju provjeriti kakvo je stanje na minski sumnjivim područjima. Dobro jutro još jednom. Tri su minski sumnjiva područja na poplavljenim područjima Županjske Posavine. Najveća se nalaze u općini Nijemci, Vrbanja i Gunja. Kažu da do pomicanja mina nije došlo. Zapravo je najveći problem doći do minski sumnjivih područja zbog toga što još nije sva voda sa šumskih područja otekla. To će danas pokušati učiniti djelatnici Hrvatskog centra za razminiranje. Dobro vam jutro. Hoćete li pješice ili čamcem? Pješice. Pokušat ćemo doći do područja općini Gunja, minski sumnjivo područje, uz željezničku prugu Brčko-Gunja. Da spomenem ta područja koja su nam još uvijek poplavljena, znači područje općine Nijemci, južno od Lipovca, neposredno uz granicu sa Republikom Srbijom, zatim područje općine Vrbanja, sjeveroistočno od naselja Strošinci, isto neposredno uz granicu sa Republikom Srbijom. I jedno i drugo područje još uvijek je pod vodom, ovdje cijenimo da je po procjeni nekih još pola metra vode, a ovdje od 20 do 50 cm. Voda vidno otiče natrag prema rijeci Studvi i prema području Republike Srbije, a područje općine Gunja je u tako nekakvom malo nezgodnijem položaju. Tu je 162 tisuće metara kvadratnih minski sumnjivog prostora, zarobljeno nasipom, obrambenim glavnim nasipom, nasipom na kojem je željeznička pruga Gunja-Brčko i sa južne strane rijekom Savom. To ćete područje u Gunji besplatno razminirati? Tako je. Postoji suglasnost hrvatskih pirotehničara i tvrtki da se kao pomoć i solidarnosti ovo razminiranje uradi bez naknade. Svakako će biti to velika pomoć ovom stanovništvu i području. Čim se stvore uvjeti, mi ćemo danas pješice pokušati doći do granica minski sumnjivog prostora, a svakako će naše ekipe i ova ostala područja, stalno pratimo i snimamo, utvrditi da li je možda bilo pomjeranja mina, uraditi po potrebi reobilježavanje tog prostora i planski pristupiti razminiranju. Surađivat ćete i sa kolegama iz Bosne i Hercegovine i Srbije? Tako je. Odmah po ustroju ovog državnog stožera za zaštitu i spašavanje formirana je stručna ekipa i svakog petka se stručni tim centara za razminiranje Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske sastaju radi razmjene informacija o poplavljenom području koje bi mogle pomoći bilo
kojoj od triju zemalja u uklanjanju posljedica od poplava. Zajedno sa predstavnicima Srbije ćemo uraditi reobilježavanje, odnosno obilježavanje minski sumnjivog prostora na području općine Njemci i Vrbanja, tablama sa srpske strane Hrvatske i Srpske, da bi stanovništvo bilo potpuno sigurno i upozoreno na minsku opasnost koja prijeti. Puno vam hvala, ja se nadam da ćete danas minska polja uspjeti i bolje obilježiti. Eto, u Županji je puno posla, sela se raščišćavaju, mine se pregledavaju, a mi ćemo pratiti sve što se i dalje događa u Posavini.